Početkom tjedna trojica su nasilnika osuđena na ukupno 5 godina zatvora. Iz čista mira i bez povoda pred Zagrebačkim su glavnim kolodvorom pretukli 17-godišnjaka. Prateći medije, teško je oteti se dojmu da nikad nije bilo opasnije odrastati na ulicama naših gradova. Žrtve su sve mlađe, nasilnici sve bezobzirniji, posljedice sve teže. Svojevrsnu inventuru posljednjih slučajeva i njihovih posljedica pripremila je Ivana Ivanda. Luka Ritz tek je počeo živjeti. Bio je dijete, maturant grafičke škole. Volio je glazbu, htio je postati novinar. Odjeveno heavy metal majice bio je drugčiji od drugih. 6 maloljetnika napala su ga na autobusnoj stanici. Zbog mobitela i 3 kune. 10 dana poslije, Luka je preminuo na operacijskom stolu. 6 mjeseci poslije, pokriveni kapuljačama, napadači su privedeni pred suca za mladež. Presudu još nisu dobili, a većina ih je na slobodi. Roditelji su ogorčeni. Zakon štiti počinitelje. Ko štiti drugu decu, ovu ostalu, normalnu decu, koja hoće svaku subotu otići u grad, da ne razmišlja, hoće se vratiti doma, hoće ga neko napast. Ko njih štiti? Od njihove tragedije prošlo je već 11 mjeseci. Tužni, ali iznimno hrabri, Lukini roditelji iz dana u dan traže odgovore na bezbroj pitanja. No osjećaji su isti. Razlike nema. Neki kažu da vrijeme liječi rane, da će s vremenom postati lakše, ali Ireno i ja mislimo da je iz dana u dan sve teže. Obitelj jednog drugog Luke Marinca, poručila im je da se pripreme za pravosudne šokove. Dvojica maloljetnika njihovog 19-godišnjeg sina prije 2 godine tukla su do nesvijesti. Vukli po ulici i bacili ispred zgrade na livadu. Iako je teško disao i još bio živ, maloljetnički dvojac Luki nije htio pomoći. Pretukli su ga i otišli mirno spavati. Policija ih je pronašla idućeg jutra, no tek tada za obitelj Marinac počelo je mučno razdoblje. Unatoč ubojstvu, ubojica je dobio 6 mjeseci boravka u odgojnoj ustanovi. Obitelj se žalila, pa je kazna povećana na 3 godine. U maloj skučenoj sudnici uvjeti su, kaže, bili grozni, no sutkinja nije htjela ništa uzeti u obzir. Bili smo prisiljeni sjediti tik do ubojice svoga djeteta, odnosno s njim se dodirivati. Da stvar bude još tragičnija, mladić je Luku poznavao, a obitelj Marinac čak ga je nekoliko puta i primila u svoj dom i hranila. Bio iz problematične obitelji, pod budnim okom Centra za socijalnu skrb. Je li krenuo na odsluženje kazne, ne znaju. Mi nemamo garancije o tome, niti je tko našao shodno danas o tom nešto obavijesti. Da ironija bude veća, pismo su dobili samo od ubojice vlastitog sina. Luka je uvijek bio uz mene i uvijek bi stao na moju stranu. Nadam se da ćete mi jednoga dana moći oprostiti. Puno pozdrava, voli vas Alan. Nasilje je, kažu psiholozi, krik nemoći i frustracije koja se iskaljuje prema svakome, osim na žarište problema. Bombardirani smo svakodnevno crnom kronikom, nasiljem. Jednostavno možemo svjedočiti ne samo kroz filmove, nego kroz stvarne osobe. Ajmo reći potencijalne uzore mladim ljudima gdje oni svojim ponašanjem daju ne samo neprikladan primjer, nego i potiču agresiju. Svemu tome kumuje i promijenjen stil života gdje su mladi uzore počeli tražiti u krivim ljudima, a nema ih tko usmjeriti. Roditelji jednostavno većinu vremena bore se za egzistenciju. Nemaju dovoljno vremena za odgoj, niti za usmjeravanje tih istih. Oni su prepušteni masi. Mira Tecelazić-Bašić već godinama sudi maloljetnicima. Smatra da kazne nisu blage, ali su izmjene nužne. Maloljetnicima se naime zatvor može izreći tek nakon 16. godine života, a i to je rijetkost. Naš zakon o sudovima za mladež je za ono vrijeme, a mislim još i danas, je bio vrlo avangardan, ja bi se čak usudila reći. Samo mislim da ga je u određenim segmentima vrijeme pregazilo. U posljednjih 20 godina dnevni, ali i noćni život potpuno se promijenio. Više se ne pljačkaju kiosci, čungalunge i porno časopisi. U parkovima i klupicama možda se okupljaju isti klinci. Samo što iz mraka sada izlaze neka nova djeca, s noževima i bokserima. I to sve mlađi i mlađi. Ja jedino plediram zapravo na mogućnost izricanja kazne maloljetničkog zatvora u ovoj kategoriji ispod 16 godina. Druga moja pomisao je da bi bilo potrebno sniziti
granicu kaznene odgovornosti sa 14 na 12 godina. Dokle god, ajmo reći, određeni loši primjeri dobivaju gomile pažnje, indirektnog priznanja kroz medije. Zapravo poruka je, gle, wow, želim biti u novinama, želim biti u naslovnici, želim dobiti svojih 5 minuta slave. Tako je vlastite frustracije i iskaz nemoći na Silvaninom sinu iskalio 19-godišnji huligan. Bilo je to u podrumu jedne zgrade u nekadašnjem atomskom skloništu. Slavio se rođendan, Stjepan je bio kolateralna žrtva. S napadačem se posvađao njegov prijatelj, a ovaj ga je brutalno iscipelario bez ikakvog povoda. 3 mjeseca poslije, Stjepan je još uvijek na rehabilitaciji. Prošlosti se sjeća, no o kobnom događaju ne želi razgovarati. Ja imam osjećaj da on u sebi ima neke strahove. A ili ih on ne zna izraziti ili ne želi, a bojim se da ne buknu nekak. Te večeri kad su joj javili, priče nam Silvana, bila je u potpunom šoku. Napadač je u pritvoru, kakva će mu biti kazna još ne zna. Njegovi roditelji pokušali su joj se javiti preko liječnika, dok je Stjepan bio na intenzivnoj njezi. No ona na to nije bila spremna, kao ni sada. Ne mogu, ja ne znam o čemu bi ja s njima razgovarala. Moje dijete je bilo jedno zdravo, veselo, nasmijeno dijete kojih je iz čista mira dobilo takve ozljede. To ne znam da li mene može neko shvatiti, jer ne mogu s njima razgovarati. Najbolje to razumije Ivo Balen, koji je na vlastitoj koži osjetio nemilosrdno gaženje. Ovaj 20-godišnji Zagrepčanin prije 2 mjeseca pretučen je u središtu grada dok se s prijateljem vraćao iz noćnog izlaska. Iako su napadači u pritvoru, sumnja da će se tamo dugo i zadržati. Još ide na terapije, ne može raditi. Nisam vjerovao da se tak nešto u biti može desiti, ali sad kad sam to doživio, onda normalno da mi više nije svejedno, ne? Jer ko zna ko opet u masi ljudi je takav da je u stanju tak nešto napraviti, ne? Ipak sutkinja Teci Lazić smatra da problem nije samo na sudu. Ponavljači im se vrate u 20% slučajeva. Ovi kojima izričimo odgojne mjere, dogodi se da se vrate, samo mislim da je postotak daleko manji nego što se to na prvi pogled čini. No slaba je to utjeha roditeljima. To što policija optužuje sud, a sud se brani kako su zatvori prenapučeni, roditelje ubijenog Luke Ritza kao i sve ostale koji su doživjeli slično iskustvo ne zanima. Samo traže da huligani budu pravovremeno kažnjeni. Neka čiste kanale, pomognu vodoprivredi. Pola Dalmacije je izgoreno. Neka sade borove. Možda nekome to može zvučati čudno. Ali mislim da bi im se dalo posla. To su strašni trenuci. Kad majka, ne daj Bože, mora izgubiti dijete, to je očaj, to nije bol, to je očaj.